Uživo ćemo do Washingtona, onda je naš Ivica Puljić. Ivica, evo, što se sve navodi u odluci o uvođenju sankcija i može li se očekivati da na ovaj popis budu dodana i još neka imena iz cijele regije? Pa slušajte, ovdje je riječ o očigledno organiziranom kriminalu, malo povezanom s politikom i čini mi se da su Amerikanci krenuli od ozdo umjesto od ozgo, da su primijenili tu taktiku, dakle da idu na one ljude koji nisu toliko politički angažirani ili nisu na visokim političkim funkcijama, što ne znači da neće doći na red i oni koji to jesu. Očigledno ovdje je riječ o jednoj vrlo organiziranoj kriminalnoj grupi koja je radila ne samo na Kosovu nego u Srbiji, čak su imali i neke podružnice, tako mogu reći, i u Rijeci, dakle u Hrvatskoj. Dakle, nije ništa to novo, to je, kada govorim ništa novo, to mislim na Zapadni Balkan, da se takve kriminalne organizacije šire i rade s mnogim ljudima. Dakle, ovdje je riječ o ljudima koji su optuženi za korupciju, za krađu, za nelegalnu trgovinu, za trgovinu s oružjem, za trgovinu narkoticima. Klasični kriminalci i naravno neki od njih su povezani, kao što znamo, i s dnevnom politikom. Vrlo je zanimljiva ova izjava gospodina Vučića, predsjednika Srbije, na koji način se on zapravo ne pravda sebe možda toliko koliko same počinitelje, ovi koji su sada na toj američkoj listi sankcija, to popisu sankcija, kao ako su oni samo prekršili te granične neke propise, onda ćemo vidjeti šta ćemo dalje, kao to nije to. Zapravo ovdje je riječ o klasičnim kriminalcima, očigledno donekle povezanih s politikom. Ovo je dakle prvi potez američke administracije koja je danas updateirala zapravo svoj popis sankcija za Zapadni Balkan. Biće toga još mnogo. Vidio sam da se updateira i to sam vidio na stranici ministarstva financija, updateira i popis za Bosnu i Hercegovinu. Biće tu još dosta, rekao bih, imena i ne samo pojedinaca nego i raznih firmi. Očigledno se ide na ono što se i govorilo, dakle na korupciju, na one koji su korumpirani, bilo da su to kriminalci, bilo da su to neki biznismeni ili su to političari. Oni će svi biti u toj skupini s naznakom, dakle, pod sankcijama i s naznakom korumpiranost. Naravno da će biti još toga, treba očekivati ovih dana, treba pomno pratiti što će se objavljivati na stranici ministarstva financija ovdje u Sjedinjenim Američkim Državama. Jer znate, kada vam netko nametne sankcije američke, to znači da vi ne možete imati nikakvu imovinu ovdje, ako imate da vam se ona jednostavno zaledi, da ne možete kontrolirati svoj novac, da ne možete ništa raditi s novcima koji imate u američkim bankama, čak neke sankcije idu dotle da ne možete recimo trgovati ako se bavite nekim poslom u dolarima, bilo gdje u svijetu, da ne govorim koliko je ovo mrlja na imenu nekog čovjeka koji ne može više tek tako slobodno se baviti korupcijom kao do sada. Ovo su ozbiljne stvari, ovo je tek početak i mislim da ćemo vidjeti neka atraktivnija imena. Ivice, hvala lijepa na ovom javljanju za sada iz Washingtona.